informatik, arhitekta koji je bio sigurno najznačajniji arhitekt prve polovice 20. stoljeća, ali isto tako arhitekta čiji znači sigurno transcendira epohu i mogli bismo slobodno reći da je jedan od najvažnijih arhitekta Hrvatske uopće. Velika pohvala Udruženju hrvatskih arhitekata koji je organizirao ovdje 25 čak predavanja u 4 tematska bloka i pritom izdao ovu vrijednu knjižicu, prateći materijal. Plus toga, Open House Zagreb je proteklog vikenda organizirao posjet Kovačićevim kućama. Tako da mislim da je na dostojanstven način obilježen veliko djelo ovog prevažnog arhitekta koji je i meni i kao student arhitekture i kao arhitekt i kao nastavnik bio uvijek jako. Drago mi je da smo se mogli uključiti u ovu obljetnicu koju s pravom obilježava Udruga hrvatskih arhitekata. Ministarstvo kulture i medija je uoči ovih dviju velikih obljetnica, 150. obljetnice rođenja i 100. obljetnice smrti, zapravo pokrenula proces digitalizacije kompletne ostavštine koju mi imamo u našim dokumentacijskim zbirkama, znači u planoteci i fototeci. I ono što mi je drago je su moji kolege uz digitalizaciju, to je dignuto na portal e-kultura, dostupno je u obliku virtualne izložbe, ali dostupno je i kao materijal za istraživanje hrvatskim i međunarodnim znanstvenicima koji će proučavati taj iznimni Kovačićev opus. Opus Viktora Kovačića nastao u svega nekoliko desetljeća, pripada u one teme naše povijesti umjetnosti i povijesti arhitekture koje predstavljaju na iscrpno vrelo za znanstvena istraživanja, nove interpretacije i inspiracije, ali i kritičko preispitivanje pojedinih postavki, pogotovo onih vezanih uz odnos staro-novo, uz odnos prema baštini.